Večeras smo u Alja Mići restoranu u Rovinju, dakle u najboljem hrvatskom restoranu. Jedan od razloga zašto smo ovdje je taj što naš koncept događaja je taj da promoviramo kvalitetu, trud, rad, izvrsnost i na neki način dolaskom ovdje, znači, želimo pokazati ono što nas čeka u Jastrebarskom za 2 tjedna. Dakle, visoko kvalitetna gastronomija uparena sa pjenušcima naših izlagača koji će biti na festivalu. Drugi razlog zašto smo ovdje je taj što je naš glavni ambasador događaja Kristijan Harjač, dakle najbolji sommelier Hrvatske, i na neki način htjeli smo doći u njegov dom, u njegovu bazu. Pa ideja je došla zapravo od mene i mog brata, pošto smo inače iz vinskog kraja, iz Pleševice, odnosno iz Jastrebarskog. Počeli smo kroz godine pratiti vinsku publiku i educirati se sve više o vinima, pa smo došli na ideju da napravimo jedan događaj, jednu platformu gdje će se okupiti svi vinari, prije svega pleševički, naši domaći, ali i cijela Hrvatska, pošto u zadnjih 10 godina je nekakav trend razvijanja pjenušavih vina u Hrvatskoj u naletu, tako da smo odlučili napraviti jedan događaj koji će okupiti sve relevantne proizvođače pjenušaca tradicionalne metode i prezentirati svoje proizvode publici, vinskom svijetu, stručnjacima, someljerima, distributerima i slično. Pa meni su pjenušci možda jedni od najdražih vina. Svi se uvijek nekako idemo u šampanju. Šampanja je svima nekako najdraža, ali ipak su oni to sve nekako počeli i oni su dalje predvodnici nekih trendova koji se zbivaju. Ali svaka država danas ima izvrsne pjenušce, tako i Hrvatska, tako i Italija, jedna Franciacorta. U Španjolskoj imamo kavu koja je jedna van serijski pjenušci. Danas u Novom svijetu, na jugu Australije, na Tasmanije, imamo ih u SAD-u. Engleska danas radi onako jedno od najboljih pjenušica na svijetu, a rijetko ko je uopće čuo da se tamo išta proizvodi, a kamoli nešto sjajno toliko. Nekad se pjenušavo vino služilo u one uske flut čaše, danas sve manje i manje, možda je to ostalo za Prosecco. Ali danas ih stavimo možda ovako malo širu čašu, jer oni su danas puno kompleksniji i nude nam puno više jednostavno aroma nego što su to nudili na svojim počecima. Prije su bili samo važno da zadržimo ove lijepe mehuriće, sada nam je puno važnije otvoriti njihovu aromatiku. Ono što je važno, zavisi koji pjenušac naravno i kušamo, ali nije loše prvo točenje čak i napraviti taj jedan lagani samo onaj swirl, kako kažemo, i onda ga pomirišati. Samo da ga malo otvorimo, ali definitivno ne ga vrtiti onako cijelu večer, jer proizvođači se nekoliko godina trude staviti ove balončiće unutra. Nekada ćemo u čaši vidjeti puno ovakvih malih kao fontanica, ajmo reći, unutra, tako da može taj pritisak unutra, uvijek se volimo pohvaliti da je kao u automobilskoj gumi, što je stvarno istina, nekoliko bara pritiska se nalazi u prosječnoj boci pjenušca tradicionalne metode, tako da moramo biti jako oprezni prilikom otvaranja. To je jedna materija koja je neiscrpna, ali najbitnije je još dodati tu i napomenuti da se ona konstantno mijenja. Tako da kroz radionice na Sparkling Wine Fest Croatia ćemo probat približiti čim više stilistike proizvodnje pjenušavih vina, šta domaće proizvodnje pjenušca, šta talijanskih, Franciacorta, imat ćemo šampanjca jasno u nekoliko formata i oblika, tako da u svakom slučaju budemo se potrudili čim više približiti ljudima taj doživljaj sami. Iznimno mi je zadovoljstvo biti ovdje sa strane metro u ovom predivnom ambijentu gdje nekako započinjemo svoju suradnju sa Sparkling Wine Festom koji će zapravo metrou pružiti nastavak suradnje sa Horeca sektorom te potvrditi da smo prvi izbor u pružanju profesionalne podrške koju ovaj sektor treba i zaslužuje. Ovo večerašnje druženje je samo početak jedne predivne suradnje koja kreće na Sparkling Wine Festu i nadam se da će što više ljudi doći na druženje i uživanje uz mihuriće.